lijekovi, kortikosteroidi, utječu negativno na koštanu gustoću jer smanjuju aktivnost stanica koje stvaraju kost, a povećavaju aktivnost stanica koje zapravo razgrađuju kost. Jel? I utječu negativno na taj balans koji postoji u tkivima. Tako da dugotrajna upotreba kortikosteroida može uzrokati osteoporozu. Opet ćemo ponoviti da je najbolje liječenje osteoporoze, dakle, fizička aktivnost. Dakle, umjerena fizička aktivnost, bilo anaerobna ili aerobna, dakle, povećava koštanu masu, odnosno usporava razvoj osteoporoze kod ljudi.